vezano za pregovore između američke unutar ove vladajuće većine oko sklapanja novog koalicijskog sporazuma, da su stvarno pregovori bili u duhu suradnje i konstruktivnosti i da smo dosta brzo, ja bih rekao, dogovorili novi koalicijski sporazum koji je na neki način obećanje građanima grada Zagreba što ćemo izvršiti do kraja mandata, mi posebice kao gradska uprava, ali isto tako u suradnji sa gradskom skupštinom koja izglasava, kao što znate, sve bitne strategije, planove, proračun, GUP i sve odluke koje su vrednije od 1 000 000 kuna. U tom smislu, evo, moram reći da sam jako optimističan oko buduće suradnje sa SDP-om u gradu Zagrebu, s obzirom na duh ovih razgovora i s obzirom na rezultate, to je ovaj koalicijski sporazum. Posebice, evo, neke teme koje je sada i Branko istaknuo, primjerice, dosta tih projekata se već provodi, recimo građanski odgoj i obrazovanje, kao što znate, imamo dva programa koji su trenutno u više desetaka zagrebačkih škola, uglavnom srednjih, ali isto tako i osnovnih, međutim, i napravit ćemo i dodatne iskorake oko van nastavnih aktivnosti u školama grada Zagreba. Isto tako, ono što od ovih infrastrukturnih projekata, svakako, blok Badel je nešto što će se vrlo brzo zapravo naći na gradskoj skupštini kad govorimo o urbanističkom planu uređenja i sa realizacijom vjerujem da bi mogli već početi krajem ove godine, tako da je to nešto što ćemo definitivno u ovom mandatu ispuniti, a ispunit ćemo isto tako i pripreme za realizaciju većih projekata na Zagrebčanki, na području više tvornice Sljeme u Sesvetama, te isto tako Gredi. Tako da, s druge strane, ovi neki projekti koji su nam jako bitni, posebice nama možemo, gradnja dječjih vrtića ide dalje, to je cilj je da imamo univerzalni pristup gradskim dječjim vrtićima u gradu Zagrebu. Znate da su tri dječje vrtića trenutno u izgradnji, jedan ćemo uskoro otvoriti i počinjemo izgradnju 16 novih dječjih vrtića i to je jedna cijela revolucija i kapitalni veliki investicijski ciklus koji kreće sa objektima ne samo obnove škola, nego i izgradnje novih škola, kako bi se postigao reformski cilj jednosmjenske nastave i izgradnje dječjih vrtića, kako bi doista svako dijete u gradu Zagrebu moglo naći svoje mjesto u gradskom vrtiću, koji su se pokazali da puno postoji veći interes za njih u odnosu na privatne, a posebice imajući na umu da su dječji vrtići u gradu Zagrebu od svih većih gradova najjeftiniji za korisnike i za obitelji grada Zagreba.